Dvije velike kripto na udaru i zato idemo odmah u kost. Vi ste na kanalu Kripto Teme. I naravno od jučer veliki, veliki projekt. Ovdje gore vam sve piše. Web stranica www.kriptoteme.io Svakako bacite oko nakon ovog videa. Pogledajte što smo to kreirali za vas. Vijest broj 1 pa vijest broj 2. Vijest broj 1 je glasina koja se pojavila na mnogim kripto portalima da Binance otpušta 20% djelatnika. Odmah je krenuo FAD, odmah se krenulo oštro, oštro na Binance. Odmah vam moram reći na vrijeme CZ Binance, Chong Peng, Zao, čovjek koji stoji iza mjenjačnice Binance je rekao da je to još jedan FAD u nizu s kojim se pokušava destabilizirati ova mjenjačnica da ne otpuštaju nikoga, bar baš nasuprot da konstantno zapošljavaju u vremenima kad su mnogi otpuštali, oni su bili među rijetkima koji su i tada zapošljavali. Tako da, kaže, ništa od toga, idemo mi na vijest broj 2. Vijest broj 2 je još jedna minjašnica, Mislim da su čak i stop u top 10. Idemo pogledati kad smo na kojoj market capu. Ovdje gore vidite, ovo su kriptovalute kad vi provjeravate stanje kriptovaluta. Najčešće listate ovo. Međutim, ovdje možete kliknuti i na mjenjašnice. Kliknemo na mjenjašnice i odmah ćemo vidjeti ko su top mjenjašnice po volumenu. Naravno, Binance je broj 1. Na 11. mjestu, ljudi, Gate.io. Gate.io, pazite sad šta se tu dogodilo koja se tu vijest pojavila jučer kad je u pitanju mjenjačnica GTO. Idemo odmah o tome razgovarati. By the way, u komentar napišite što vi mislite o ovakvim stvarima, puno mi znači vaše mišljenje. Dajte like i u komentar napišite. E, jučer se Pavla Glasina kaže da je GTO pod istragom e, policije, da su upali agenti istražitelji u GTO, da mnogi sumnjaju da je GTO nešto muljao međutim niko nema potvrdu. Nema potvrde, nema dokaza. Znači, neko je samo pustio glasinu i kao Gate je u ozbiljnim problemima. I što se dogodilo? Korisnici koji su čuli takve informacije, takve vijesti, isti tren su sa GATO povukli 130 miliona dolara u svojim kriptovalutama. Ili na novčanike, ili na neke druge mjenjašnice, ili bilo gdje. Ali uglavnom imali smo jaki outflow od 130 miliona dolara. Da li je i ovo fad? Da li je istina? Zaista u trenutku snimanja ovog videa ne mogu, ne mogu mogu potvrditi. Večeras u 7 sati mi dolazi jedan gost na kanal, imat ćemo snimanje, gledamo se i kasnije, a do tada poziv svima, recite mi što mislite o novom projektu.